Ti si, Sin moj, danas te rodiš. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Sestre i braćo, dragi prijatelji mira, okupili smo se večeras ovdje da proslavimo naš veliki blagdan, blagdan čovjeka, blagdan svemira, blagdan koji ulijeva nadu, blagdan koji podiže ljudsko dostojanstvo. Okupili smo se da ga proslavimo i zato vas pozivam da u ovo misno slavlje, u ovo molitveno slavlje uđemo s jednim strahopoštovanjem, da uđemo pobožno, stanimo pred Gospodina, priznajmo da smo slabi, ispovjedam se. Bogu svemogućemu, i vama, braćo, da sam griješi vrlo mnogo, mišlju, riječi, djelom i propustom. Moj preveliki grije. Zato molim Božu Mariju Vaskrsnicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Oh.
Pomolimo se. Bože, ti si ovu presvetu noć obasjao pravim svjetlom Isusom Hristom. Mi smo na zemlji upoznali otajstvo svjetla. Daj nam u nebu uživati njegovu radost. Po gospodinu našem Isusu Hristu, sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Izaije. Narod koji je u tmini hodio, svjetlost vidje veliku. Onima što mrkli mrak smrti obitavahu, svjetlost jarka osvanu. Ti si radost umnožio, uvećao veselje, i oni se pred tobom raduju, kao što se žeteoci raduju žetvi, kao što kliču koji dijele plijen. Jer teški jaram njegov, batinu pleća njegovi, šibu njegova goniča, slomio si kao u dan midijanski. Jer sva bučna bojna obuća i svaki plašt krvlju natopljen spalit će se i biti ognju hrana. Jer dijete nam se rodilo, sin nam je darovan, na plećima njegovim vlast je, i nazvan je imenom Savjetnik čudesni, Bog silni, Otac vječni, Knez mira, da poraste vlast i mir bez kraja na prijestolju Davidovu i u kraljevstvu njegovu, te se učvrsti i utvrdi u pravu i pravednosti od sada pa do vijeka. Privržena ljubav gospodina nad vojskama to će učiniti. Riječ je gospodnja. Titu. Očitovala se ljubav Božja, spasiteljca svi ljudi, odgojila nas da se odreknemo bezbožnosti i svjetovnih požuda, te razumno, pravedno i pobožno živimo u sadašnjem svijetu, iščekujući blaženu nadu i očitovanje slave velikoga Boga i spasitelja Isusa Krista. On sebe dade za nas, da nas otkupi od svakoga bezakonja i očisti sebi narod izabrani, koji revnuje oko dobrih dijela. Riječ je gospodnja. Aleluja. Javljam vam blagovijest, veliku radost. Danas nam se rodio spasitelj Krist gospodin. Oh, yeah, we say, Mommy.
Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. U one dane iziđe naredba Cezara Augusta da se provede popis svega svijeta. Bijaše to prvi popis izvršen za Kvirinijeva upravljanja Sirijom. Svi su išli na popis, svaki u svoj grad, tako i Josip, budući da je bio iz doma, iz loze Davidove, uziđe iz Galileje, iz grada Nazareta u Judeju, u grad Davidov, koji se zove Betlehem, da se podvrgne popisu zajedno sa svojom zarušnicom Marijom, koja bijaše trudna. I dok su bili ondje, navršilo se vrijeme da rodi i porodi sina svoga prvorođenca, povi ga i položi u jasle, jer za njih ne bijaše mjesta u svratištu. A u tom kraju bijahu pastiri pod vedrim nebom, čuvahu noćnu stražu kod svojih stada. I gle, anđeo im Gospodnji pristupi i slava ih Gospodnja obasja, silno se prestrašiše, no anđeo im reče: ne bojte se, evo javljam vam blagovijest, veliku radost za sav narod. Danas vam se u gradu Davidovu rodio Spasitelj, Krist Gospodin, i evo znaka. Naći ćete novorođenče povijeno gdje leži u jaslama. I odjednom se anđelu pridruži silna nebeska vojska, hvaleći Boga i govoreći: slava na visinama Bogu, a na zemlji mir ljudima, miljenicima njegovim. Riječ je Gospodnja. Dragi prijatelji mira, dragi vjernici, to jest svi vi koji vjerujete u jednoga svemogućega Boga stvoritelja neba i zemlje, dragi gledatelji televizije Visoko, večeras je Božić, večeras bi trebalo održati svečanu božićnu propovijed. Trebalo bi klicati od veselja i radosti, jer večeras slavimo rođendan. Slavimo jedan veliki i slavni rođendan. Rođendan djeteta koje je na mala vrata ušlo u svijet. Rodilo se nepoznato i neprihvaćeno. Nije moglo, njegov život bio je kamen spoticanja svima onima koji su mislili da su veliki, svima onima koji su se smatrali pobožnim, svima onima koji su se smatrali učenim. Slavimo rođendan onoga koji je umro krivo optužen i osuđen kao zločinac, a umro je zato da bi baš te koji su ga krivo optužili, koji su ga osudili, spasi. Večeras slavimo Isusov rođendan. I nemam namjeru govoriti vam o događajima koje je to dijete učinilo. Nemam namjeru večeras upirati prstom i prepričavati događaje. Večeras imam jednu namjeru zajedno s vama stupiti u direktan razgovor s tim novorođenim djetetom, s Isusom Hristom, kroz molitvu i meditaciju. Sveti Ivan, koji je najavljivao Isusov dolazak, na upit koje on rekao je: među vama stoji onaj komu ja nisam dostojan
odriješiti remenje na obući, da među nama večeras stoji onaj kojeg rođendan slavimo i zato večeras pokušavam i ja povesti vas k Isusu. Isuse, večeras ti čestitam tvoj 1993. rođendan. Večera, rodio si se veoma davno, u vrijeme rimskih kraljeva. U to doba bilo je nemirno, bilo je veoma opasno živjeti. Rodio si se u vrijeme koje je ličilo na današnje ratno vrijeme. Isuse, u tvoje vrijeme bio je popis pučanstva. Ljudi su se popisivali po plemenima. U tvoje vrijeme vladao je veliki tetrarh Herod, krvožedni vlastodržac koji se nije susprezao ubiti vlastitog sina da bi očuvao svoju vlast. U tvoje vrijeme svijet je morao ići u ona mjesta odakle su mu praroditelji potjecali da se prijave i registriraju u svome plemenu. U to vrijeme tvoj pomoćnik Josip i majka Marija krenuli su iz Nazareta sa sjevera, iz Galileje u Betlehem, grad Judin, nekoliko dana hoda. Svijet je putovao pješice, krstario je Isuse. U to vrijeme svijet je bio sit tih putnika koji su išli upisivati se u svoje matične gradove. Svijet nije primao takve putnike kao što se rado ni danas ne primaju izbjeglice. Isuse, tvoj pomoćnik Josip pokucao je na mnoga vrata, tražio je da ga prime, jer tvoja majka Marija bila je trudna i trebala je da te rodi. Sva su vrata bila zatvorena i na koncu potražili su sklonište u štalici među životinjama. Da, gospodine Isuse, ti se nisi mogao pomiriti s takvim stanjem. Nisi mogao prihvatiti svijet takav kakav je bio. Rodio si se. Rodio si se jer si htio promijeniti svijet. Rodio si se jer si htio čovjeka učiniti čovjekom. Htio si čovjeku vratiti njegovo dostojanstvo. Htio si da čovjek u čovjeku prepoznaje brata, da čovjek u čovjeku prepoznaje suparnika, onoga s kojim mora živjeti, raditi, koga mora pomagati i olakšavati mu život. Gospodine Isuse, bio si takav i želio si pomoći ljudima. I zato, Isuse, večeras, na tvoj rođendan, ne zamjeri mi. Ne zamjeri mi ako te zamolim za nekoliko stvari. Isuse, ti si gospodar gospodara, kralj svemira, svemoćni Bog. Zato te večeras u ime svoje osobno, u ime vjernika ovdje okupljenih, u ime svih ljudi dobre volje
molim, pomozi onima koji su ostali bez doma, pomozi izbjeglicama, pomozi prognanicima, pomozi svima onima koji traže prenoćište, koji traže kruha, koji traže hrane. Isuse, Ti si gospodar gospodara, zato kralj mira i zato te molim večeras. Nadahni božićnim duhom mira sve one koji odlučuju o miru i ratu, da traže svim snagama pravedan mir, pravedno rješenje za sve ljude. Božić Isuse, Tvoj rođendan Božić, blagdan je ljubavi. Ljubav je srce ovog božićnog slavlja i zato te molim da prestane rat. Da ljudi imaju kruha, da ljudi imaju toplote. Isuse, večeras te molim, svjestan sam da si ovdje s nama i među nama. Svjestan sam da pozorno pratiš svaku našu riječ. Čuješ svaki naš uzdah i želiš obrisati svaku našu suzu. Isuse, večeras te molim i za ono što nisam nabrojio ni mogao nabrojiti, jer bi moje molbe išle u beskraj. Molim te, učini i daj nam sve ono što nam je potrebno da proslavimo ovaj Božić, da postanemo ljudi mira, radosti. Isuse, večeras na ovaj blagdan zahvaljujem Ti za Tvoj rođendan. Zahvaljujem Ti za nadu koju si svojim rođenjem unio u ovaj svijet. A ta nada glasi, jest garant. I vjerujemo da će čovjek postajati čovjekom, da će čovjek pobijediti, da će u svijetu pobijediti ljubav, da će ljubav pobijediti mržnju, da će život pobijediti smrt. Isuse, hvala Ti što si svojim rođenjem unio tu nadu. Isuse, okupili smo se ovdje, mi i u cijelom svijetu vjernici slave Tvoj rođendan. Isuse, hvala Ti za Tvoje rođenje i dozvoli mi da uz Tvoje i naše ime kao Tvoj predstavnik ovdje zaželim svim okupljenima čestit Božić i porođenje Isusovo. Amen. Vjerujem u Boga Otca, svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova jedinog Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao na pakao treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio s desna Boga Oca s nebom mučenja, odan će doći suditi žive i mrtve, vjerujem u Duha Svetoga, Svetu crkvu katoličku,
očinstva svetim, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Upravimo svoje molitve Kristu koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa. Kriste, daj danas na poseban način da u Tvome srcu nađu odjeka vapaji i za pomaganje ljudi u nevolji, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Kriste, neka Tvoja crkva bude pronositeljica vedrine, da bi ljudi spoznali smisao Tvoga rođenja, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Kriste, daj da Tvoj rođendan bude za sve ljude dan srdačnosti i prijateljstva, dan ohrabrenja i nade, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Kriste, daj da djeca svega svijeta budu radosnija zbog Tvoga rođenja i naše pažnje prema njima, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Kriste, daj da naši prijatelji i znanci, bolesni i nemoćni, budu dionici slavlja Tvoga rođendana, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Kriste, nama ovdje sabranima u Tvoje ime, daj da radost prenesemo i na druge i da ponesemo nevolje onih koji su nam blizi, molimo Te. Gospodine, Gospodine Isuse Kriste, svjesni smo da ni o Tvom rođendanu nema među nama drugima dovoljno čovječnosti i razumijevanja. Ispuni nam srce svojim duhom da Te prepoznamo u svakom čovjeku i događaju. To molimo Tebe koji si se rodio među nama, a sada na nebu živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu i svoju ruku, na hvalu i slavu svoje vremena i na koji s nama i čitavu svoje svetljice. Neka Ti, omili Gospodine, prinos ove svetkovine po ovoj svetoj razmjeni darova obnovi nas na sliku Isusa Krista, u kom je naša ljubav, ljudska narav sjedinjena s Tvojim božanstvom, po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom Tvojim. Gore srca. Imamo od Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vas da i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine Sveti Oče, svemogući i vječni Bože, jer je po tajni utjelovljene riječi očima naše duše je sinulo novo svjetlo Tvoje slave, dok u božičnom djetetu spoznajemo Boga, budi u nama čežnja za nebeskim dobrima. I stoga s anđelima i arhanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom, pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Danas se čuje događaj novi, uz
Tebe, milostivi Oče, smjerno i usrdno molimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu, našem Gospodinu, primi i blagoslovi ove darove koje dajemo za svetu žrtvu. Ponajprije Ti prinosimo za Tvoju svetu crkvu katoličku. Molimo Te, umiruje, čuvaj, ujedini, ravnaj po svemu krugu zemaljskom, zajedno s slugom Tvojim papom, našim Ivanom Pavlom, biskupom našim Vinkom, sa svim pravovjernim promicateljima katoličke i apostolske vjere. Spomeni se, Gospodine, slugu i službenica svoji i svi ovi što pred Tobom stoje. Ti si spoznao njihovu vjernost, znaš im odanost. Za njih Ti prinosimo i oni Ti prinose ovu žrtvu hvale za sebe i za sve svoje, da im se otpuste grijesi i da se smiju nadati punini spasenja. Oni izručuju darove svoje odanosti Tebi, vječni, živi i istiniti Bože. U zajedništvu s cijelom crkvom svetkujemo ovu presvetu noć, kada je blažena Marija bez povrede djevičanstva ovom svijetu rodila spasitelja i častimo uspomenu ponajprije iste slavne vazda djevice Marije, majke istoga Boga i Gospodina našega Isusa Krista. Častimo i uspomenu blaženoga Josipa Zarušnika djevičina, kao i blaženih apostola i mučenika Tvojih, Petra i Pavla, Andrije i svi sveti Tvojih. Po njihovim zaslugama i molitvama, neka nam Tvoja pomoć u svemu bude bedem i zaštita. Molimo, blagovatno primi ovaj žrtveni prinos nas, Tvoji slugu i sve obitelji Tvoje, što Ti ga obdari naše dane svojim mirom, izbavi nas od vječne osude i ubroji među izabrane svoje. Bože, blagoslovi u svemu i primi ovaj žrtveni prinos, da bude duhovan i Tebi ugodan, i da nam postane tijelo i krv Tvoga ljubljenoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista. Dan prije nego će podnijeti muku, On uze kruh u svoje svete i časne ruke, podiže oči prema nebu, Tebi Bogu svome svemogućem Ocu, riječima blagoslova dade Tebi hvalu, razlomi kruh i dade svojim učenicima govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto su večerali, uze i ovaj slavni kalež u svoje svete i časne ruke, jednako riječima blagoslova dade Tebi hvalu, i dade svojim učenicima govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomin. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Zato, Gospodine, mi sluge Tvoje i Tvoj sveti puk, slaveći spomen blažene muke Krista, Tvoga Sina, našega Gospodina, njegova uskrsnuća od mrtvih i uzašašća u nebesku slavu, prinosimo preslavnom Tvojem veličanstvu od svega što si nam dao i darovao, žrtvu čistu, žrtvu svetu, žrtvu savršenu, sveti kruh života i kalež svečnoga spasenja. Molimo Te, pogledaj milostivo i prijazno na ove prinose i neka Ti omile kao što Ti omilješe darovi sluge Tvoga Abela pravednoga i žrtva Abrahama praoca naše vjere, i ona što Ti je prinese veliki svećenik Tvoj Melkisedek, sveta žrtva, čisti prinos. Da Te molimo, svemogući Bože, da ruke svetoga anđela Tvoga prenesu ovo na Tvoj nebeski žrtvenik pred Tvoje božansko veličanstvo, te se svih koji primimo presveto tijelo i krv Tvoga Sina, kao pričesnici ove žrtve, napunimo svakim nebeskim blagoslovom i milošću.
Spomeni se, Gospodine, slugu i službenica svoji, koji otiđoše pred nama obilježeni znakom vjere, te spavaju snom mira. Molimo te, Gospodine, njima i svima koji u Kristu počivaju, daruj mjesto osvježenja, svjetlosti i mira. I nama svojim grešnim slugama koji se uzdamo u Tvoje veliko milosrđe, podari neko mjesto u društvu svojih svetih apostola i mučenika, Ivana, Stjepana, Matije, Barnabe, Ignacija, Aleksandra, Marcelina, Petra, Felicite, Perpetue, Agate, Lucije, Agneze, Cecilije, Anastazije i svih svetih Tvojih. Primi nas u njihovu zajednicu, ne po našim zaslugama, već po obilju Tvoga praštanja po Kristu našem Gospodinu. Po njemu, Gospodine, sva ova dobra vazda stvaraš, posvećuješ, oživljavaš, blagosivljaš i nama daješ. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja i kao djeca pomolimo se Božja, pomolimo se vjerom svome božanskom Otcu, svjesni da će nas uslišati kao što Otac uslišava svoje dijete kad ga moli. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdašnji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše vrijeme, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo uvijek slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer to je jedinstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, nama večeras isto kažeš, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir, jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bi uvijek s vama. I s duhom Tvojim. Pružite mir jedni drugima. Božjega, evo onoga koji oduzima grijeh svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječi otkrićeš. Thank you.
Gospodine Bože naš, radosno slavimo rođenje svoga otkupitelja. Molimo te da živimo po uzoru Hristovu, te mu se zauvijek pridružimo u nebeskoj slavi. Po Hristu, Gospodinu našem. Amen. Ova sveta misa bila je za sve nas, za mir u svijetu, za naše potrebe, za naše drage i također za naše pokojne. I od Božića do Nove godine sve misije koje budemo molili i slavili ovdje, slavit ćemo i upravo na tu nakanu. Svima vama u ime Franjevačke zajednice iz Baške Vode, a i nas ovdje koji smo ostali, želim čestit Božić i porođenje Isusovo. Danas sam bio u općini, pa me je predsjednik skupštine općine zamolio da vam čestitam Božićne blagdane i zaželim sretnu novu godinu. Također i predsjednik stranke SDA Ersan Šalinović, i on isto tako zamolio me da je prenesem pozdrave. Sutra je Božić, misa će biti ovdje u 9 sati, a uzimć će biti ujutro u 7. Prignite glave da primite Božićni blagoslov. Predobri Bog raspršio je tmine svijeta, utjelovljenjem svoga Sina rasvjetlio je ovu svetu noć. Njegovim rođenjem nek otjera od vas tmine grijeha, a prožme vam srca dobrotom. Amen. Bog je po anđelima navijestio pastirima radost spasiteljeva rođenja, nek i vas ispuni radošću i učini vas svojim blagovjesnicima. Amen. Po utjelovljenju Hristovu Bog je zemlju združio s nebom, nek vas ispuni darovima svoga mira i dobre volje i učini zajedničarima nebeske crkve. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Zahvaljujem ekipi televizije Visoko koji su došli večeras snimali i kako sam informiran, u pola noći, ako Bog da, oni će dati da se ova večerašnja misa emitira. Idite u miru. Bogu hvala.